Zahvaljujem se Marija svima. E, e, za početak jedno pitanje za sve vas. Tko je od vas danas doživio nešto što nikad nije? I vi koji jeste, tko je doživio živog Boga danas? Velika većina, Bogu hvala. Ostanite i vi. Ima i za vas materijala. Današnja tema je usko vezana uz Matinu temu od prije mjeseci pol. To je bila uvodna tema ove sezone, blagostanje naroda. I on je pričao kako ovo što smo većina nas danas doživjela, ovo iskustvo živog Boga, ova duhovna obnova koja se događa u cijeloj Hrvatskoj posebice u Zagrebu, se mora preliti na ostatak društva. Kako ova duhovna obnova treba dovesti do obnove moralnog zakona, poslije toga obnove obitelji, obnove zdravog nacionalnog identiteta i na kraju obnove ekonomije i politike. Ali moramo biti svjesni da svaka promjena u društvu počinje od pojedinca počinje od svakog od nas koji je danas doživio nešto. Danas smo doživjeli Isusa Krista kao živog, kao uskrslog. A on nam je prije 2000 godina rekao vi ste svjetlo svijeta. Ne može se sakriti grad što leži na gori. Niti se užiže svjetiljka da se stavi pod posudu, nego na svijećnjak da svijetli svima u kući. Tako, neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Gospodin nikog od nas nije zapalio i danas i prije da ga stavi negdje pod posudu da se on ne vidi. On kaže, niti se užiže svjetiljka da se stavi pod posudu, nego na svječnjak da svijetli svima u kući. On nas je zapalio da svijetlimo svima, cijelom društvu, a ne samo zajednici, ne samo crkvi. On nas je zapalio za cijeli svijet. Ali kako će se vidjeti ta naša svjetlost, taj žar koji smo dobili? Vidjet će se u našim dobrim dijelima. Sve ovo što smo primili mora se preliti u dobra dijela. Jer ako se ne prelije, ništa nismo napravili. Moramo biti istinski svjedoci onoga što navještamo. Istinski svjedoci onoga što slušamo i što upijamo putem Biblije, putem pouka koje su nam dane. Ako ne svjedočimo svojim životom, sve ono što pričamo, bit će pusta priča, magla. Koliko puta smo doživjeli da neko svjedoči o nečemu, a o stvari ono što on radi ne podupire ono što on priča. Mislim da svaki dan, ako upalimo dnevnik, da ćemo vidjeti. 90%, 95%, 99%, uzmite koju god hoćete brojku, naših političara tako živi, tako djeluje. Pričaju jednu priču, daju obećanja koja su prazna. Onda ulaze i u laži i manipulacije. I zato nam gospodin, kroz svoju riječ i kroz svjedočanstva onih koji su prošli put svetosti prije nas, daje putokaz. Moramo prvo mijenjati sebe da bi mijenjali društvo. I tu nam je gospodin dao kreposti. Danas ću pričat o šest kreposti. Prve dvije će biti kreposti srca. Velikodušnost i poniznost te kreposti srca nas čine privlačnim ljudima. Čine nas karizmatičnima. Ali ne na način onaj na koji sam pričao. Da zapalimo mase, a ništa im ne damo. Zato tu idu četiri stožarne kreposti. Te kreposti su, kako katekizam katoličke crkve kaže, trajne savršenosti razuma i volje koje ravnaju našim činima. Te stožerne kreposti, daju ono što oni koji samo pričaju nemaju te kreposti potkrepljuju sve ove naše riječi onaj koji ima četiri stožerne kreposti oko tih kreposti se slažu i ostale kreposti jer to su temelji. onaj koji svoje riječi podupire činima njega će ljudi slijediti a mi smo pozvani biti vođa tamo gdje jesmo tamo gdje smo posijani. Svaki katolik ima poziv na to. To ulaz, dolazi sa pozivom na svetost. I nijedan svetac ne može postati svet ako nije imao ove stožene kreposti. U procesu beatifikacije i kanonizacije prvo pitanje koje se postavlja bez obzira na sva čudesa koja, su, koja je možda neko učinio, kakav je bio po pitanju stoženih kreposti. Da li je živio život po stoženim krepostima? Razborito, hrabro, umjereno i pravedno. Ako toga nema, sve ovo ostalo pada u vodu. To je ona prispodoba kada pitaju gospodina, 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 u tvoje smo ime izgonili zloduhe, činili čudesa, on im kaže ne poznajem vas. Zato što niste živjeli onako kako je gospodin rekao da živimo. I zato je potrebno oboje. Krepostima srca ćemo zapaliti ljude da nas slijede, a stožjenim krepostima ćemo dati potvrdu svemu tome. I počet ćemo sa krepostima srca. Prvo ću pričati o velikodušnosti. Ovu temu sam radio dosta po knjizi Istinsko vodstvo Aleksandra Havarda. I on kaže da je velikodušnost težnja za uzvišenošću, odnosno savršenstvo. I to može sad malo zvučati toholo, ko može biti savršen, samo je Bog savršen. A Isus nam kaže, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Nije to prazna priča. To Isus rekao. To je jedna od zapovjedi koju nam je Isus dao kroz evanđelje. Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Velik zadatak. Ali naše je da ustrajemo u tome, da se trudimo. Velikodušnost općenito to je danas rijetka. Danas su ljudi skućeni u svoje okvire. Individualizam vlada cijelim svijetom. Čak i tamo gdje kolektivizam navodno prevladava i gdje je prevladavao u stvari je to samo krinka za individualizam onih koji su na vrhu tog kolektivizma i koji pobiru vrhnje. Živjeli smo u Jugoslaviji. Znamo kako je to izgledalo. Mali broj ljudi koji idu za vlastitim interesima. Ali mi se moramo izdići iznad toga. Mi kao katolici moramo biti spremni prihvatiti nešto što nam Bog daje. Ovo što doživljavamo kroz karizmatski pokret, ovaj izljev Duha Svetoga, to je nešto veliko, nije nešto malo što možemo iskoristiti za svoje vlastite interese, bar ne bi smjeli. Nažalost, to se događa. Derek Prince, jedan od najpoznatijih ljudi Pentekostalne crkve karizmatskog pokreta, je izašao iz Pentekostalne crkve samo zato što je shvatio da su se ljudi prepustili rasladi Duha Svetoga. Bog daje tu rasladu da bi se mi napunili. Ali nakon toga to mora ići van. Moramo postati struja milosti za cijelu crku i cijeli svijet, kao što nam Papa Franjo kaže. A često mi kao karizmatici stanemo na onom dijelu gdje je nama ugodno. Pa onda kad osnujemo obitelj, kad nam je na tom području sve u redu, Bog nam da posao po našim željama jer on ispunjava želje, on ispunjava svoja obećanja i tu nam bude dobro. Onda zašto bi išli dalje? Ujutkamo se u sve to, ostanemo u svojim zajednicama i ostanemo na toj nekoj površini i onda dolazi ispravnost. Jer ne činimo ono za što smo namijenjeni. Salomon koji je bio najmudriji čovjek, je došao do ispraznosti. Njegov otac David nikad nije došao do toga, zato što uvijek išao uz Boga i napredovao s njim. Uvijek se borio za širenje njegovog kraljevstva. I u tome je razlika. Ako ćemo ostati boriti se za napredovanje Božje kraljevstva, ispraznost neće doći. I na to posebno moramo paziti mi ovdje u Botincu ovo bi trebala biti opomena svima nama. Prije dva tjedna smo se vratili iz Fulde, Nikola Mišo i ja, i tamo smo za jednom večeri, večerom pričali sa Kristofom Hembergerom, potpredsjednik IKRIS-a, Međunarodne karizmatske organizacije, znači drugi čovjek tog pokreta, znao je surađivati s papom Franjom, i kad smo, on je sjeo s nama, tražio od nas da pričamo o zajednici i sat vremena je samo ispitivo šta se događa ovdje zainteresirali smo ga i nakon svega je rekao ljubomoran sam na vas što nisam hrvat što nisam kod vas čovjek koji vodi zajednicu od šesto ljudi drugi čovjek u karizmatskom pokretu proputovao je cijeli svijet kaže samo u australiji još nije bio ide u trećem mjesecu i kaže ljubomoran sam što nisam hrvat ni jedna druga zemlja nego hrvatska toliko smo milosti primili ovdje da ne smijemo stati. Moramo pustiti da se to izlije dalje. A ne možemo ako nismo veliko ako nismo otvoreni za druge ljude. Ako nismo spremni prihvatiti veliku viziju koju gospodin stavlja pred nas. Jer gospodin uvijek stavlja veliku viziju kada napravi ovako nešto. Ali velika vizija mora pratiti ljubav. Ljubav za male stvari. Sirah nam kaže, tko prezire male stvari, brzo siromaši. Ne se uljuljati ako nam gospodin kaže, pripremam vas za veliko dijelo. I onda zaboraviti neke sitne stvari. Izmoliti krunicu, ne otići na klanjanje, zaboraviti nekakvu disciplinu. Ili najobičniji razgovor s ljudima sve te male stvari trebamo dati ljubav i onda će ljudi shvatiti da smo velikodušni. Jer onaj ko je otvoren velikoj viziji, ko priča o velikim stvarima, a isto tako može sjesti sa prijateljem i pričati o najprizemnijim stvarima koje su njemu u tom trenutku potrebne, taj čovjek je zanimljiv ljudima. Vjerojatno će reći nešto nije u redu s njim, ali je zanimljiv. ali i moramo pustiti da ta velika vizija ne uđe u naše kalupe. Gospodin često nadahnjuje velike vizije ili preko objave ili preko hijerarhije, moguće na oba načina. Ali mi moramo biti spremni da kad Duh Sveti nam da zadatak, da ga prihvatimo, a ne da kažemo ne možemo mi to, to nije za nas, nek neko drugi to radi. Tu je dobar primjer Ivan pao drugi. Kad je prihvaćao svoj pontifikat, u ponedjeljak, ja mislim, bila godišnjica ili utorak, i kaže na prvom govoru, nisam mislio ovo prihvatiti, ali budući da su ostali kardinali rekli tako, budući da je to duh sveti nadahnuo, prihvaćam. Znači on sebe nije vidio ko, budućeg papu. A sad ga svi slavimo oko velikog papu koji je promijenio crkvu. On nije stavljao duha svetog u kalup, nego je pustio da puše. I vidimo šta je sve učinio. Tako je bio i sveti Hoze Marija skriva. A mi često, nažalost, više ličimo na Izraelce, koji su nakon što im se Bog objavio, izveo ih iz egipatskog ropstva, krenuli putem obećana zemlje. Bog je za njih imao plan spasenja. Oni su obećan narod. To im je objavljeno, rečeno, pratila su ih čudesa gdje god su krenuli. Razdvojeno crveno more. I onda dolaze. I od brda Hore zapute se prema Crvenom moru da zaobiđu zemlju jedonsku. Narod putem postane nestrpljiv i počne govoriti protiv Boga i protiv Mojsija. Zašto nas izvedoste iz Egipta da pomremo u ovoj pustinji? Nema kruha, nema vode, a to bijedno jelo već se ogadilo dušama našim. Izravni prijevod Hebrejskog ne kaže narod putem postane nestrpljiv, nego narod putem postane kratke duše zatvorili su se za božje djelo i počeli razmišljati o loncima koje su imali u egiptu o hrani koju su dobivali ko robovi njih uopće bi zanimala sloboda Bjedno jelo koje je padalo sa zemlje mana im se više nije sviđala čisti znak božje prisutnosti samo zato što su se skučili u svoje poglede i počeli gledati samo svoje interese sebičnost moramo paziti da se to nama ne dogodi. Trebamo pustiti duha svetog da puše. Takav je bio... Dalje. Takav je bio Robert Schumann. Za one koji ne znaju, zovu ga otac Europe zato što je bio pokretač Europske zajednice za ugljeni čelik koja je prethodila Europskoj uniji. Rođen je u maloj francuskoj pokrajini Lorena. Dobro, nije toliko mala veća je od Hrvatske. <laughs> za Francusku je mala. Rođen je u Pruskoj, znači rođen je pod Njemcima, dok su Njemci okupirali taj dio Francuske. Živio je kratko u Francuskoj od kraja drugog svjetskog rata do 1939. kad su Njemci opet zaposjeli tu pokrajinu. I nakon drugog svjetskog rata, 1946. ušao u 1946. ulazi u francusku vladu kao ministar financija i poslije dobiva mjesto francuskog premijera. To je čovjek koji je puno propatio u ratovima. Bio je 1942. u koncentracijskom logoru iz kojeg je morao bježati. I 1950. pred francuskim parlamentom, pet godina nakon rata, koji je uništio Francusku, uništio cijelu Europu, cijeli svijet, milijuni Francuza su nastradali, on kaže, od mržnje nemamo ništa. Jedini način da Francusku i cijelu Europu podignemo na noge je da se pomirimo s Njemačkom. Njemačka koja je tad u francuskim očima bila najveće zlo koje je moglo postojati. Mi se možemo s tim na neki način i poisto vjetite. Zamislite da je neko pet godina nakon domovinskog rata došao i rekao moramo opet u savez sa Srbijom. Ali to je tad bio Božja vizija, a ne od Roberta Šumana. I on je to shvatio. To je bio čovjek koji je živio sakramentalno. Svako jutro je bio na misi i pričestio se. Osoba koja je bila pod vodstvom duha svetoga je shvatila da jedino uz suradnju sa Njemačkom koja bi bila nadzirana je moguće obnoviti Europu. Uspio je pridobiti ljude za sebe i danas imamo i francusku i njemačku obnovljenu. Jedna i druga su nakon samo deseta godina se vratili na ono staro. Mi još uvijek nismo došli na onu razinu gdje smo bili prije rata. Jedan čovjek koji je bio otvoren velikoj viziji, koji je živio kreposno i kojeg su ljudi za to mogli pratiti. Isto tako, autor ove knjige je nakon pada SSSR-a u SAD-u osnovao pokret Ruska solidarnost. Mladi iz SAD-a su svojim novcem plaćali avionsku kartu do Moskve ili Sankt Peterburga i tamo živeći od svog novca, pomagali ruskoj sirotinji. Znači, sami su sebe financirali da bi išli pomagati Rusima. On je, on je imao viziju da potakne velikodušnost kod mladih OSD u SED-u koja je bila katastrofalna. Nakon toga svi su se vraćali presretni. Nisu imali više novca, ali su bili presretni jer su shvatili da ono što oni imaju je tri put više nego što imaju oni siromasi u Rusiji. To je velika vizija mogu pomoć nekome otvoren sam služenju drugome i uvijek će takve vizije naići na neodobravanje ova ruska solidarnost je naravno naišla na neodobravanje i to od ruskih intelektualaca jer su rekli taj novac se može bolje potrošiti bolje da nam oni samo pošalju novce mi ćemo onda vidjeti kako ćemo nema šire slike sveti Pao za njih kaže znanje nadima a ljubav izgrađuje ljubav se mora dodavati u sve ovo ljubav koju primamo moramo davati dalje svijetu iduća krepost srca je poniznost često o njoj slušamo a zapravo ne znamo šta je podvaljena nam je kriva slika poniznosti ona lažna poniznost koja nas u stvari stavlja u podložan položaj dok bi svi trebali biti jednaki kakvi smo pred božjim očima autor kaže poniznost je trajno življenje sa sviješću o svojem metafizičkom stanju i o svojim sposobnostima i slabostima malo komplicirana rečenica pa ćemo je malo obrazložiti poniznost je trajno življenje znači cijelo vrijeme smo svjesni sa sviješću o svojem metafizičkom stanju prevedeno na hrvatski to bi značilo da smo cijelo vrijeme svjesni tko smo i što smo. Da smo djeca Boga živoga. Da je Bog svakog od nas stvorio i nakon toga kad je pogledao, rekao veoma dobro. Nakon što je stvorio cijeli svijet prije čovjeka, rekao dobro je. Kad je stvorio čovjeka, rekao je veoma je dobro. Tako je sa svakim od nas. Svaki od nas je stvoren na sliku Božju i moramo biti toga svjesni da je svakog od nas stvorio kao svoje dijete. Svako od nas je ovdje jednak. I o svojim sposobnostima i slabostima. Svi smo jednaki pred Božjim očima, a sa različitim darovima i sa različitim manama. I toga isto moramo biti svjesni. Moramo biti svjesni da ako nam je Bog dao neki dar, da ga moramo koristiti. Jer ako ga ne budemo koristili, propada. A Bog ne želi da to propadne jer je namijenjeno da nekom pomognemo. Ako neko ima neko znanje, Bog želi da to iskoristi. Jer ako kažem, kažemo nemamo, ulazimo u lažnu poniznost. Ona nije ništa drugo nego oholost jer ne želimo možda u tom trenutku. Ne da nam se. Isto tako ni oholost nije dobra. Ne smijemo uzvisivati sebe iznad drugih. Otkud nam dolazi poniznost? Kako uopće možemo doći do nje? Do istinske ovakve prave poniznosti. I susreta sa živim Bogom. Matija je prošli put rekao odličnu rečenicu, Iskustvo sa živim Bogom je potresno. puno je ljubavi, ali je potresno. Svaćamo koliko smo mali u usporedbi s Bogom. Al kad doživimo to iskustvo, znamo da je Bog toliko velik da više nema straha. Savršena ljubav izgoni svaki strah. Znamo da mi uopće nismo bitni u cijeloj ovoj priči, nego je bitan On. On koji je toliko veći od nas, opet se predao za nas. I to je bitno. I nakon tog iskustva shvatimo da ako sam ja stvoren na sliku Božju i moj brat je, moj susjed je, moj kolega je. I onda smo otvoreni za služenje drugima. Poniznost to je otvoreno služi, služenju drugima. Jer se više ne moramo uspoređivati s njima. Neko znam da je on isto moj brat i pomoću mu. I on će meni pomoći. To je zajedništvo koje, koje Bog želi među nama. I povezana je s velikodušnošću jer su motivi ispravni. Poniznost možemo odglumiti na način da želimo druge privući za sebe da nam naprave nekakvu uslugu poslije a prava ponizno se odgleda pred licem Božjim, kako bi Rusi rekli. Ovaj autor je bio u Rusiji, u Moskvi, nakon pada SSSR-a, imao jedan veliki zimski kaput i došao je u kazalište i ostavio kaput u garderobi. Kaput je bio rasporen iznutra. I kad se vraćao, uzeo ga je natrag i došao u svoj stan i shvatio da je zašiven. On ga nije zašio, Jedini koji ga je mogao zašit je gospođa koja je radila u, tom, u toj garderobi. Kad mu je vraćala, nije se pohvalila, e, zašila sam ti kapuca ti je konovi. Nego je to učinila iz ljubavi prema slici Božju u tom čovjeku, pred licem Božjim. I takva je poniznost, ne nadima se. znači poniznost i velikodušnost kad su skupa postaju privlačni ljudima košto je ta gospođa postala zanimljiv autor na koji način zašto se ona toga uopće sjetila zašto bi je to uopće došlo takvi mi moramo biti zanimljivi drugim ljudima a kad to postanemo onda moramo to i potvrditi a tu dolaze stožerne kreposti za koje katekizam katoličke crkve kaže Ljudske kreposti jesu čvrsti stavovi stalna raspoloženja, trajne savršenosti razuma i volje koje ravnaju našim činima, zapovjedaju našim strastima i upravljaju našim vladanjem po razumu i vjeri. One daju lakoću, gospodstvo na sobom i radost za moralno dobar život. Krepostan je čovjek onaj koji slobodno čini dobro. Kreposti nas vode do toga da želimo čini dobro. Niko nas ne tjera, ali mi to želimo jer znamo da je dobro, jer znamo da tako Bogu ugađamo. I prva od onih koji bi želio obraditi jest umjerenost. Ili ko što autor kaže, umjeće vladanja sobom. A katekizam nam kaže, umjerenost je moralna krepost koja obuzdava privlačnost naslada i osposobljuje za ravnotežu upotrebi stvorenih stvari možemo mudro upravljati drugim stvarima. Ona osigurava gospodstvo volje nad nagonima i drži želje u granicama čestitosti. Umjerenost nas vodi do toga da možemo vladati sobom. Jer tek onaj ko može vladati sobom, može vladati drugima ili drugim stvarima. Sirah nam kaže, ne idi za svojim strastima, kroti svoje požude. Ako zadovoljiš svoju dušu požudom, načinit ćeš od sebe ruglo neprijateljima. Ne upuštaj se u raskošan život, ne miješaj se u takvo društvo. Nemoj da osiromašiš gosteći se pozemljenim novcem, kad ništa nemaš u tobolcu svojem. Radnik pijanica nikad se neće obogatiti. I tko prezire male stvari, brzo osiromaši. Vino i žena iz Opače razborite ljude i tko se druži s bludnicama izgubi svaki stid. Sirah nam kaže da možemo s više stvari zadovoljiti svoju dušu, ali ako ih zadovoljimo požudama, načinit ćeš od sebe ruglo neprijateljima. Na drugu stranu možemo ju napuniti dobrim djelima ljubavlju. Na nama je odluka. Isto tako upozorava nas na par stvari. Prva je raskošan život bez pokrića. Nije problem ako raskošno živimo, a imamo za to pokriće. Ili čak ako je to na neki način od nas traženo. Netko tko je direktor velike svjetske korporacije, ne može doći u dronjcima na posao. Ili premijer ne može doći u trenirci u sabor. Ko bi uopće ozbiljno shvatio premijera u trenirci? Na drugu, na drugu stranu onaj ko tako živi a nema pokrića zato pozajemljeni novcem. Kaže Sirah, načinit će od sebe ruglo neprijateljima. Koliko ljudi u Hrvatskoj živi na dug? Nemamo dovoljno novaca ali ćemo uzeti kredit koji ćemo otplaćivati godinu dana i otići ćemo na zimovanje. Tjedan dana ćemo uživati, što nije grijeh, ali na uštrb toga da godinu dana moramo jest pa štetu ili tako nešto. A koliko ljudi u Hrvatskoj tako živi? Neumjerenost. Drugo što nam Sirah kaže, alkohol. Radnik pijanice nikad se neće obogatiti. I tu ja ne bi samo stavio alkohol, nego sve ostale poroke. Tad je alkohol bio najpoznatiji, ali danas imamo hrpu toga. Kocka, alkohol, droga. Sve te stvari nas osiromašuje na više razina. Materijalna je samo jedna od njih. Iako nam, na primjer, alkohol može biti ugodan, na drugim mjestima sira kaže, ko zna piti umjereno, to mu je radost. Ali umjereno, znači ne smijemo ići u krajnosti. Moramo znati te stvari držati u kontroli. Nadalje, pohlepa. Kad ljudima nije nikad dosta. Ljudi koji se ne mogu zasiti stvarima, koji cijelo vrijeme idu za nečim, nikad im neće biti dosta. A ako si zatrtaju cilj 5 milijuna, kad dođu do tih 5 milijuna, iduće će im biti 50. To se dogodilo bezbroj puta imamo primjere u Hrvatskoj. To su ljudi koji prije nego što su došli na velike položaje i bitne funkcije, nisu postali umjereni u vlastitom životu. Njima je cijelo vrijeme neumjerenost sladala, onda kad su došli na visoke pozicije, to se samo nastavilo. Prvi primjer Ivo Sanader. Zdravko Mamić. Ljudi koji su zgrnuli ogromna bogatstva, ali nisu znali stati. I nastali su ruglo svima. Što je najgore, kad je čovjek neumjeren, u bilo kojem smislu, to podriva povjerenje ostalih ljudi. Niko više ne može vjerovati Zdravku Mamiću niti Ivi Sanaderu ni ostalima. Kad nisu bili umjereni i nisu znali stat. Isto tako moramo paziti da ne odemo u drugu stranu. Moramo biti umjereni, a ne odbacivati i potiskivati svoje strasti i želje. Strasti su najčešće od Boga dane. Možemo to najlakše usporediti sa spolnosti i seksualnim porivima. Bog nam je to dao da bi mogli stvarati potomstvo. U starom zavjetu potomstvo je bilo najbolji, najveći plod koji je čovjek mogao donijeti za vrijeme svog života. I danas smo došli do situacije da ljudi idu u dvije krajnosti ili se totalno daju tom porivu i onda od sebe naprave e, ljude koji samo o tome razmišljaju ili odu u drugu krajnost pa ih totalno potisnu ne znaju ih usmjeriti nažalost postaju u nekim dijelovima psihopati moramo znati usmjeriti svoje strasti vladat njima i onda ćemo biti oni koji upravljaju samim sobom, ali i drugima. Sirah nam isto tako kaže, Sine moj, dok si živ, kušaj narav svoju. Vidi što je šteti, to je uskrati. Jer nije svima sve probitačno, niti je svakomu sve po volji. Moramo poznat sebe na kraju krajeva da vidimo što nam godi, što ne. Matija mi je dao jedan dobar primjer za ovo dok smo pričali rekao je hoze marija iskriva je rekao studentima je zabranjen strogi post kruhu i vodi a gospa u međugorju kaže srijeda i petak strogi post kruhu i vodi i šta onda poslušat oboje nadahnuto duhom svetim ovo je svetac ovo je gospa Realno, kog poslušat ali zato moramo biti u osobnom odnosu s gospodinom osluškivati i sebe i gospodina da vidimo što je za nas dobro. Jer nije svima sve probitačno. Onaj tko može, to mu je probitačno. Student zbog toga može zapasti u probleme sa svojim fakultetom jer ne hrani mozak dovoljno. Umjerenost u svemu. Nadalje, da bi bili umjereni često nam je potrebna jakost, to je druga stožerna krepost koju ću koje ćemo proći. Katekizam nam kaže da je jakost moralna krepost koja u poteškoćama osigurava čvrstoću i postojanost u traganju za dobro. Ono što bi ja još dodao daje čvrstoću u teškoćama i postojanost u traženju istine jer danas jakost ili hrabrost kako je drugi nazivaju često pralazi u ludost. Možemo reći u ovom slučaju da su hrabri i bombaši samoubojice. Ali oni nisu hrabri. Oni misle da tragaju za dobro, a stvari nanose štetu i sebi, i bližnjima i ostalima. Oni su ludi. Hrabar je onaj koji takve čine radi za istinu. Onaj koji zbog istine dolazi na mjesto gdje mu nije ugodno, ali zna da je to istina, zna da to gospodin od njega traži i onda je to hrabrost. Kad znamo da gospodin od nas traži nekakve čudne stvari, tad je hrabrost stat na prvu crtu. Ali ako gospodin to od nas ne traži, onda je to ludost. Moramo znati što se od nas traži. I jakost poprima dva oblika. Smijonost i odvažnost u pravim trenucima. To je ono što sam sad govorio. Sirah nam kaže... Strpljiv čovjek podnosi do pravi čas, a na kraju uživa radost. On krije svoje riječi do pravog trena i usta mnogi govore o njegovu razboru. U pravi tren. Smijonost i odvažnost u onom trenutku kad nas gospodin pozove na to, a ne za pola godine ili godinu dana. Drugi oblik je postojanost. Onda kad trebamo nešto napraviti, a dosadno nam je, a to je monotono, a ne da nam se, a mogo bi raditi nešto drugo, tad se pokazuje jakost. Kad si sam negdje duže vremena, a znaš da je to istina i znaš da sam zastupaš to stajalište, hrabrost je stajati na tom stajalištu pola godine, godinu dana, koliko god treba. Sveti Pavao kaže, za vrijeme moje prve obrane, nikoga nije bilo. Ali on je ostao, On je branio ono što je propovijedao. Iako nikog nije bilo, bio je sam. Isto tako imamo još primjera. Ronald Reagan, možda ste čuli za njega, on je bio američki predsjednik od 81. do 90. ja mislim. I ono što je za njega specifično je da je bio hollywoodski glumac. I nakon što je krenuo u politiku, rekli su mu da je propali glumac koji pokušava još negdje raditi neku lovu. A on je u stvari bio možda jedini ispravan u tom trenutku u Americi. Jedini je tragao za pravim stvarima. Bio je demokrat po u svojim, u svojim stajalištima Mislio da je liberal. I ušao je u politiku, u demokratsku stranku i izašao. I otišao u republikance. Najgori potez koji u tom trenutku mogao napraviti. Republikanci nisu bili na vlasti 40 godina. To je kao da sad neko uđe u HDZ i zato što shvati da to nije njegova stranka, ode u radničku frontu. Totalno suprotno. Ali on je shvatio da ona stajališta i ono što on traži nije u demokratskoj stranci, nego u republikancima. Iako je mislio da je to suludo. Ali on je shvatio da ako je istinski tragatelj za istinom mora ići tamo. I to je napravio i Boga je blagoslovio. Postoje predsjednik Amerike. I to ne bilo kakav. On je bio jedan od prvih protivnika pobačaja. Pre, pre drugi izlazak na... Na izbore je imao govor u kongresu i rekao je da će pričat protiv pobačaja. Cijeli tim mu je rekao ti si lud, budala si, ne možeš to napraviti, sad izgubit ćeš izbore, jesi normalan. On kaže ne, ne zanima me, ja ću pričat o tome. I u tom govoru je rekao, vidim da svi oni koji su, protiv, koji su za pobačaj su već rođeni. Jedna od najpoznatijih rečenica dobio iduće izbore ali je bio hrabar i stajao je tamo gdje treba i govorio što treba kad je bio sam za njega je njegova suradnica rekla cijeli svoj život neovisno o prilikama proveo je u nastojanju da kući što je ispravno a zatim je taj svoj stav zastupao ne vodeći računa o cijeni kad ne vodimo računa o cijeni o našem ugledu šta će drugi reći o nama i zastupamo svoje stajalište, tad smo jaki. Nismo jaki onda kad su svi ostali oko nas i kad nas cijelo društvo prati. Jaki smo onda kad sami stojimo na braniku onih stavova i istina koje zastupamo. Takav je bio i sveti Pavao. U drugoj poslanici Korinčanima, on iznosi, svoju patnju. Kaže ovako, poslužitelji su Kristovi, kao mahnit govorim ja još više. U naporima preobilno, u tamnicama preobilno, u batinama prekomjerno, u smrtnim pogiblima često. Od židova primio sam pet puta po četrdeset manje jednu. Tri put sam bio šiban, jednom kamenovan, tri put doživio brodolom jednu noć i dan proveo u bezdan. Česta putovanja, pogibli od rijeka, pogibli od razbojnika, pogibli od sud pogibli od pogana, pogibli u gradu, pogibli u pustinji, pogibli na moru, pogibli od lažne braće. U trudu i naporu, često u nespavanju, u gladi i žeđi, često u postovima, u studeni i golotinji. Osim toga, uz drugo saljetanje, svakodnevno briga za sve crkve. Sve je to prošlo samo radi Krista, samo radi istine. To je hrabrost i to je jakost. Sve ostalo je pad na testu. I on nam još kaže da nismo primili duha bojažljivosti, nego duha snage. To nije od nas. Tu jakost i hrabrost ne možemo sami dobiti ili sami izmisliti izvući sebe. To je jedan od sedam darova duha svetoga toga moramo postati svjesni, da smo to primili i izgrađivati se u tom daru. Nadalje, ono što nam jako zdaje je da postanemo pravedni. Treća krepost. Što znači uopće pravednost? Danas je isto izgubljena u svim mogućim terminima, ali u suštini znači dati svakome ono što treba. Ono što mu pripada. I podijelio sam to na četiri razine na koje bi trebali davati. I to svakodnevno u svakoj prilici. Prva razina je Bog. Kaže izreka, kad je Bog na prvom mjestu, se ostalo je na svojem mjestu. Ako želimo biti pravedni, imati snagu da sve ovo ostalo možemo izvršavati, Boga moramo staviti na prvom mjestu dnevna molitva punit se tom snagom tom jakosti koju nam bog daje otvorit se za duha svetog i onda ćemo moći učiniti sve ostalo što treba druga razina obitelj onima kojima bog daje obiteljski poziv to je najbitnije nakon boga svoja žena i svoje djeca moraju biti zbrinuta. I to ne samo financijski. To je jedan od najmanjih stavki. Jer kad je Bog tu, financije nisu problem. Kad se rade Božje stvari, financije nisu problem. Tako je najčešće bilo. Ne navezana financije, ali Bog daje dovoljno. Ono što trebamo davati i ženi i djeci, su ljubav i vrijeme. Ali ne bilo kako vrijeme, nego kvalitetno vrijeme provedeno i sa ženom i sa djecom. Jer ako želimo da nam obitelj bude gnjezdo u kojem će stasati mladi kršćanski orlovi, moramo izgraditi to gnjezdo. Inače će se razbiti, će odletit će. Neće naučiti kako letiti u ovom svijetu u kojem bi trebali letiti. Postaće kokoši umjesto orlova. I to može djeca mogu to postati jedino ako i muž i žena rade na izgradnji te djece. I to je ono što muž ženi treba dati. Vrijeme za ženu. Kad će zadovoljiti njene potrebe, ono što ona treba. Isto tako i žena mužu. To je osnova za skladan brak iz kojeg izrastaju zreli kršćani. Drugo je dovoljno kvalitetnog vremena provesti sa svojom djecom. Možemo sa djecom provoditi vrijeme tako da mi gledamo TV, a djeca su na mobitelu. evo, sat vremena je prošlo, dobro je, ajmo. Šta ste napravili, ništa. Ko je tu profitirao? Možda TV postaja i neka internetska stranica. <gledajte> Djeci se treba pružiti kvalitetno vrijeme u razgovoru. Damjan Stein koji vodi zajednicu u Engleskoj, u Britaniji, Kaže, sat vremena dnevno kvalitetnog vremena sa svakim djetetom. Ako je to 5-6 djece, onda ih skupiti na 2-3 sata sve skupa. Jer nekad jednostavno nije moguće. Osam sati dnevno posla i sve ostalo. Ali pružiti svakom djetetu dovoljno kvalitetnog vremena da oni mogu izrastati u onakve kršćane kakve želimo da budu. Nadalje. Posao. Posao trebamo gledati kao molitvu. To nam sveti Jose Marija skriva kaže. Moramo gledati na posao kao naš doprinos stvaranju ovog svijeta. Bog je stvorio ovaj svijet, mi smo sustvoritelji. Sve što radimo, svaki čovjek s kojim se susrećemo, moramo biti u onom stavu pozniznosti o kojem sam pričao. Vidjeti sliku Božju u tom čovjeku i pružat mu ljubav koju treba. I one najmanje stvari koje radimo, stavljat ljubav, začinit s onom soli koju nam je Bog dao. Kad je rekao, vi ste sol zemlje. Dao nam je sol koja je ljubav i to trebamo dati. Jedan dobar primjer je François Michelin. On je jedan od osnivača i najdugovječnijih direktora kompanije Michelin. Proizvodio je gume. Znači nešto što nama svima je dosta bitno jer se vozimo na tim gumama, ali ne razmišljamo previše o njima. E Bogu fala, on je o njima razmišljao i napravio ih ovakvima kakve jesu. On je uveo potpunu revoluciju u svijet guma i svoju radijalnu gumu. Ja ne znam šta to znači, ali je napravila cijelu revoluciju u cijeloj industriji. I svi su mu rekli da je lud što uopće to radi. Kao pa ovo, ovo se radi ovako cijelo, cijelo vrijeme, šta ti tu sad nešto mijenjati? Ona klasična priča. On je bio ustrajan u tome jer je znao da je to pravi način. Jer je bio znanstvenik. Znao je šta znači radijalna guma, šta znači guma koja se prije koristila. I on je ustrajan i stvorio je u najuspješniju a, tvornicu guma na svijetu. Samo zato što je bio poslušan onom Božjem glasu koji je bio u njemu da treba nešto drugačije napraviti. Njegov, njegov čovjek koji je napisao biografiju o njemu kaže Mišelin gleda na život kao na sakrament u tome smislu što svugdje vidi sinergiju, kooperativnu razmjenu između Boga i čovjeka. Razmjenu između Boga i čovjeka. Ono što nam Bog daje, mi njemu vraćamo kroz onaj posao koji radimo. Tako moramo gledati na posao. Na nešto što radimo za Boga, a ne za sebe ili za drugoga. I kad tako gledamo, onda će se na nas primjenjivati ona iz Biblije izreka tko je vjeran u malome, bit ćemo povjereno veliko i tko je vjeran u tuđemu, bit ćemo povjereno vlastito. Mišalin je bio vjeran u malome. Bog mu je dao da treba napraviti drugu gumu i bilo mu je povjereno veliko. Radio i gume za 50% automobila. Biblijska pravila i duhovni zakon uvijek vrijede. U svakom pogledu. I u poslu, i u svakom drugom dijelu našeg života. Ali moramo paziti da nam posao ne dođe na prvo mjesto, niti na drugo mjesto. Prvo je Bog, onda obitelji, tek onda posao koliko je brakova u hrvatskoj i u cijelom svijetu razoreno samo zato što su ljudi stavili posao na prvo mjesto ili čak na drugo koliko je obitelji zbog toga uništeno koliko djece propatilo zbog toga jedan dobar primjer iz knjige kaže da je sami jedan član upravnog vijeća znači jedan od ljudi koji je na najbitnijoj funkciji u tvrtki, velika je tvrtka bila, nije spomenuto ime zbog, autors, zbog svakakvih prava i nadalje da ne, da ne ulazimo u to i kaže, bio je sastanak neki potrajao je cijeli dan, ništa nije na tom sastanku donešeno jer su svi imali svoja mišljenja, nije bilo jedinstva nikakvog. I 8 sati već na večer, znači već 12 sati na sastanku, 10, 12, koliko već, znači ono, niko više ništa ne može ni pametno smisliti u to vrijeme. Jedan od članova ustaje i kaže, ispričajte me, ali ja moram otići. Svi ga gledaju, di ćeš sad, ono, sad se zahuktalo. On kaže, ako baš trebam, posao mogu promijeniti, ali ženu i djecu ne mogu. I on je izašao, svi ostali su ostali u muku. I gledaju, kakvu nam je lekciju sad čovjek dao. Može se nekad dogoditi da se posao otegne do dugo u noć, ali to ne smije biti cijelo vrijeme i to ne smije biti stalno. Jer time što mislimo da ćemo financijski izbrinuti svoju obitelj, ne znači da ćemo izbrinuti u potpunosti. Gdje ono kvalitetno vrijeme za ženu i djecu. Staramo idola u srcu. Ako nam je posao na mjestu, nije dobro posao može biti dobar, moramo ga posvećivati, ali ne smije postati idol. Idoli jesu najčešće stvari koje su dobre, ali im damo preveliku pažnju. I četvrta razina, ali ne najmanje bitna, je društvo. Sve ovo što smo dobili moramo dati društvu. Malo, se, malo zvuči sad sve ovo puno, koje će sve to pohvatati, ali Onaj ko je oslonjen na duha svetoga kojeg duh sveti vodi, sve se stavlja na svoje mjesto. Ako je Bog na prvom mjestu, sve ostalo je na svom mjestu. I onda u društvu nećemo biti samo pasivni promatrači koji će gledati kako se HDZ i SDP izmjenjuju na, na vlasti, nego ćemo biti oni koji će mijenjati ovo društvo. Dolazimo do onog gdje u stvari mi utječemo na ostatak svijeta. Ako dobro odradimo svoj dio na poslu i obitelji, većinu smo napravili. Onda dolazi i odnosi sa drugim ljudima. Društvo mijenjamo tako što imamo komunikaciju jedan na jedan s ljudima. I kad smo vjerni u tim komunikacijama, kad drugima, susjedima, prijateljima, kolegama dajemo dovoljno ljubavi i pažnje, da smo vjerni u malome, bit će nam povjereno veliko. Sve kreće od malih stvari tko prezire male stvari brzo osiromaši u malim stvarima prijateljstvo obitelj otac majka pružiti im dovoljno ljubavi i onda, ćemo, onda će nam se otvoriti veće stvari ali se opet onda ne smijemo preplašiti i bježati od nekih stvari često katolici bježe od političkog djelovanja I onda kad svećenici vide da lajici neće, onda se svećenici počnu uključivati u politiku. To može biti dobro ako su sa neutralnog stajališta. Jer svećenici su pastiri. Lajici bi trebali biti ti koji će biti vani na prvim linijama. A onda jedan vjetnamski biskup koji je proveo dugo vremena u ratu napiše kad lajci prestanu izvršavati svoje dužnosti a svećenici po pokušaju nadomjestiti nastaje kaos to se događa i kod nas umjesto da laici izvrše svoju ulogu mi se povlačimo bježimo od toga mislimo da politika nije za katolika i kršćanina i onda imamo vlast kakvu imamo moramo se ako osjetimo poziv na to uključiti. jer jedino tako možemo kako spada promijeniti ovaj svijet I želim sad srušiti dvije zablude. Pravednost nije legalizam. Slijepo slijedjenje zakona nije pravednost. Pravednost je slijediti istinu. I živimo u sustavu demokracije. Winston Churchill, jedan od najvećih zagovornika demokracije, je rekao demokracija je loš sustav, ali najbolji koji imamo. I često pravednost i demokracija ne idu skupa baš zato što se ne slijedi istina. To nam je Sveti Pavao prije 2000 godina rekao. Druga poslanica Timoteju kaže mu, propovjedaj riječ, uporan budi, bilo to zgodno ili nezgodno, uvjeravaj prijeti, zapovijedaj sa svom strpljivošću i poukom. Jer doći će vrijeme kad ljudi neće podnositi zdrava nauka, nego će sebi po vlastitim požudama nagomilavati učitelje kako im godi ušima. Od istine će uho odvraćati, a bajkama priklanjati. To možemo vidjeti u svakom pogledu i vidu našeg društva. Od pobačaja, seksualne revolucije, gdje god pogledate, ljudi su se doslovno maknuli od istine. U Kanadi je legalizirana marihuana. djeca od šesnaest godina mogu doći do toga. Upropaštavaju se mladi životi samo zato što nekome to godi uhu, zato što otklanja uho od istine, a priklanja bajci. I autor kaže ako ljudi ne poznaju prave, ne posjeduju prave vrijednosti, demokracija je udruženje budala ako neko ne vjeruje hitler je izabran na demokratskim izborima najveće zlo koje je pogodilo svijet u 20. stoljeću demokracija ga je iznjedrila na legalnim izborima tad nije imao vlast tad nije mogao naštimavati izbore demokracija ga je dovela i onda dolazimo do dvojbe mir ili rat i su želi da živimo u miru. Ali pravi kršćanin zna da mir zasnovan na laži nije mir. I da će kad tad doći do rata. 1938. Hitler je okupirao dio Čehoslovačke za koje je rekao da je to Njemačka. Slično se događalo i kod nas. I dolaze francuski britanski premijer, i potpisuju sa njim mirovni ugovor. Hitler kaže, u tom ugovoru ja više ništa neću uzimati, ja sam zadovoljan s ovim. I oni veseli odlaze u Francusku i Britaniju i slavodobitno govore, pobjeda, nema rata, mir je. Jer ja su mogli biti više u krivu. I što je najgore, i britanski i francuski premijer su to znali. Znali su kakav je Hitler, da su mu apetiti nezasitni. Da želi cijeli svijet, treći rajh. I jedan od njegovih, jedan od premijera Francuski kaže svom suradniku nakon proslave velike, on došao kao slavodobitnik u Pariz, kaže, idioti, kad bi samo znali što im se sprema. Nepune dvije godine nakon toga, Wehrmacht, njemačka vojska, je marširala champ središtem Pariza, dvije godine poslije. Koliko se žrtava moglo spriječiti da su oni tad rekli sprema se rat. Idemo u mobilizaciju. Ne, oni samo da njima bude ugodno su prihvatili laž. I ko je stajao jedino na braniku istine je bila katolička crkva. Papa Pio 11. 1937. Prije svih ovih događaja piše encikliku s gorućom brigom, i šalje je u Njemačku. I čita se na propovje, za propovje, tijekom propovijedi u cijeloj Njemačkoj. Papa Pio 12 je nastavio govoriti isto što i Papa Pio jedanaest Nacizam je zlo. Klonite se toga. I poslije, svi znamo koliko židovi vole katolike, ka Albert Einstein kaže, samo je katolička crkva, Neustrašivo, se neustrašivo ispriječila na put Hitlerovu pohodu u cilju suzbijanja istine. Samo katolička crkva. Koliko je to bilo jako da je rimski rabin Izrael Zoli nakon rata prešao na katoličanstvo. Dvoje ljudi govore istinu, Izraelac se obrati. Toliko je knjiga napisana o tome da je Isus Krist živ, da je On Mesija. Koliko se Izraelaca na to obratilo. Dvoje ljudi govori istinu, rimski rabin se obrati. Svati gdje je istina, da je Isus put istina i život. Naša dijela imaju značenje, riječi ne. I na kraju dolazimo do Razboritosti. Od svih ovih kreposti ja bih rekao najizgubljenija. Baš zato što mislimo da ju imamo, a zapravo ju nemamo. Razborito smo zamijenili sa racionalnošću. Stavljanjem svega u vlastite kalupe. Ono što naš um može dokučiti i što želimo dokučiti, to je razborito. I onda vas pitam, dolaze vam, vi ste sudac, dolaze vam dvije žene na sud. Nema DNK analize, 500-600 godina prije Krista smo. Dolaze s jednim mrtvim, jednim živim djetetom. I govore, jedna drugo optužuju da su joj ubili djete. I da je ovo djete živo Njezino, jedna i druga tvrde isto. Kako ćete saznati vlastitim umom čije je dijete? Nema šanse, nemate dovoljno podataka. Ali duh sveti progovara čovjeku i kaže mu rasjeci dijete popola daj pola jednoj, pola drugoj. I on kaže, rasijeci djete, popola pola daj jednoj, daj drugoj. I ova će je to djete, kaže ne, nema šanse. Ova će je djete već umrlo, ona kaže može, nema problema. Samo je duh sveti to mogo riješiti. Jer on zna cijelu istinu. I ako želimo takvu mudrost i takvu razboritost koja nam je potrebna u današnjim trenucima, kad mediji govore jedno, na internetu teorija zavjere drugo, a istina je sasvim negdje drugdje. I niko ne priča o toj istini. Svega par ljudi. Kako ćemo znati šta je istina? Jedino, ako se podložimo tom istom duhu kojem se podložio Salomon, koji je riješio taj problem. I svi za njega govore da je bio najmudriji čovjek na svijetu. Jedino Isus bio mudriji od njega zato što je Bog. Ali on cijelo vrijeme uz mudrost stavlja i razboritost. Pa u jednom trenutku u mudrim izrekama kaže uzdaj se u Jahu svim svojim srcem i ne oslanjaj se na vlastiti razbor. A onda za pravi razbor kaže, je s mudrošću. Odnosno, mudrošć kaže, sa mnom je razboritost i moj je razbor. Knjiga mudrosti nam kaže, razboritost je u izmjenjivanju misli s mudrosti. Bogu hvala nismo u starom zavjetu, pa taj duh koji je nadahnjivao Salomona je dostupan svima nama. A Isus Krist koji je veća mudrost od njega, je u presvetom oltarskom sakramentu. I možemo svaki dan dolaziti pred njega, izmjenjivati misli s njim. I tek onda će nam se objaviti prava istina. I tek onda ćemo znati kako djelovati u ovom društvu. Kome se prikloniti, kome ne. Dok god ne znamo koguske smo umagli. I mnogi možda misle, pogotovo mladi, da je mudrost rezervirana samo za starije. I često se opisuje kao nešto što je odlika starijih. I tako i treba biti, naravno. Stariji bi već s vremenom trebali doći do prave mudrosti, zašto autor kaže da je u razmatranju iskustava. Ali Bog nije škrt. Bog svima hoće dati. Imamo Bibliju. Zadnje slovo je napisano prije 1900 godine. Još uvijek vrijedi. Znači, test vremena je prošla. Mudrost koja je u njoj i koju možemo dobiti razmatranjem je nenadoknadiva. Nigdje drugdje ne možemo naći. pouka koju možemo dobiti iz nje je nenadoknadiva. I Salomon je to znao. Stavljen je na mjesto vladara s manje godina nego većina nas ovdje. Morao je vladat cijelim Izraelom. David ga je proširio na najšire granice ikad. I zamislite da sad neko od ovih naših srednjoškolaca bude premijer Hrvatske. <laughs> Nema šanse. Rekli bi lud čovjek, pa ko će njega staviti? Samom on je bio njihovih godina. Ali je zato znao gdje traži rješenje. Od Boga. Rekao je, za mudrost, po njoj ću steći slavu u mnoštvu narodnom, još kao mladić, čast među starcima, samo po mudrosti. I divit će mi se velikaši kad stanem pred njih. Na sudu će se vidjeti kako sam oštro uman i divit će mi se velikaši kad stanem pred njih. Tražio je mudrost, ali onda morao gledat di je, kako bi dobiti. I onda kaže, zato se pomolih i razbor dobih, zavapih i primih duh mudrosti. Jedino od Boga možemo dobiti tu mudrost. Jedino nam ju On može dati. I za sve one koji mi ne vjerujete, imam još jednu potvrdu za vas. Sirah kaže, sine uči od mladosti svoje, prigrli pouku pa ćeš do svojih sjedina nalaziti mudrost. Prilazio je kao orač i sijač i očekuju obilnu ljetinu, jer malo ćeš se oko nje truditi i brzo ćeš jesti od poda njezina. Ali kaže, veoma je opora nepokornima i nerazborit ne ustraje u njoj. Jer stega je vjerna svojem imenu, ona mnogima nije dostupna. Poslušaj sine, primi moj naputak i ne odbaci savjeta moga, stavi svoje noge u njezine okove i vrat svoj u njezin jaram. Podmetni svoja leđa pod njezin teret i neka ti ne smedaju njezine uzde. Svom dušom svojom pristupi k njoj i svom snagom svojom slijedi putove njezine. Ispituje i istražuj i ona će ti se objaviti. I kad je jednom uhvatiš, ne pušta je. Jer ćeš na posljedku u njoj naći mir i ona će ti se pretvoriti u radost. Njezini okovi bit će ti moćna zaštita i njezini aram halja časti. Njezini aram bit će ti zlatni urez, njezine uzde grimizne vrpce. Nosit ćeš je kao svećevnu odoru i vezat ćeš je kao krasni vijenac. Uzde, okovi jaram aram o kojima priča sira su ove kreposti. Kaže knjiga Mudrosti i Salomon ako li pat, pak tko ljubi pravednost, pa kreposti su plodovi njezinih napora, plodovi mudrosti. Ona poučava umjerenosti, razboritosti, pravednosti i hrabrosti, od kojih u životu nema ništa korisnije ljudima. Hoćete ovo čemu smo danas pričali, prigrlite mudrost, neće biti lako, Kaže Sirah na drugom mjestu da tjera u tjeskobu. Nije lako postati krepostan. Katekizam kaže da je to dijelo našeg napora. Moramo se sami oko toga potruditi. Ništa nije besplatno, a za neke stvari se vrijedi potruditi. Ako se potrudimo oko tih stvari, onda možemo pričati o Hrvatskoj koja je kao mala Švicarska. Moguće je, ali ako mi počnemo raditi na sebi, a ne ako očekujemo da će neko drugi raditi za nas. Niko drugi neće. Niti je iko drugi primio ovo što smo mi primili. Vraćam vas na Kristof Hembergera koji je rekao ljubomoran sam što nisam Hrvat. A koliko Hrvata bježi u Njemačku? Zato što je on mudar čovjek koji zna gdje je pravo blago. Da nije pravo blago u novcu banci. Nego ovome što mi imamo. On ima dovoljno novaca, ne bojim se uopće za njega. A opet bi rađe bio Hrvat nego Njemac. Sve ono za čime Hrvati bježe, on ima i još bolje jer je Njemac. Nijemcima Njemcima je bolje u Njemačkoj nego Hrvatima. Svi to znamo. A opet bi rađe bio Hrvat. Zato što zna kakvo blago imamo ovdje. Samo je pitanje, hoćemo ga iskoristiti ili ne. Koga bude iskoristio, bit ćemo bolje nego u Njemačkoj. Ako ga iskoristimo na pravi način i u pravoj mjeri, bit će bolje svima oko nas. Amen.